Dobar dan, poštovane slušateljice i slušatelji. Provedba mjera zaštite prirode uvodi lockdown u naše šume i uzrokuje njihovo propadanje. Poručeno je to s online stručnog skupa pod nazivom Politike i zakonodavstvo Europske unije i Republike Hrvatske u potrajnom gospodarenju šumama, izazovi i posljedice, koji su organizirali Šumarski fakultet u Zagrebu i Hrvatski savez udruga privatnih šumovlasnika. To bi možda na prvu ruku i ovako zvučalo nelogično, pa ćemo upravo toj temi posvetiti našu današnju emisiju. Ja sam Maja Antonić, a moj gost u studiju je predsjednik Hrvatskog saveza udruga privatnih šumovlasnika, magistar Zdenko Bogović. Dobar dan, dobro nam došli u Eko Radar. Dobar dan i pozdrav vama i vašim slušateljima. S obzirom na to da je i Šumarski fakultet bio domaćin ovoga skupa na kojem je doneseno nekoliko zaista važnih zaključaka za našu budućnost, mi ćemo uključiti za tako 5-6 minuta i dekana Šumarskog fakulteta, pa ćemo čuti i što su oni zaključili i kakav je upravo i zapravo njihov stav. Gospodine Bogoviću, ja bih vas na početku zamolila da nas uvedete malo u temu. Najprije da kažete koliko hektara je u vlasništvu privatnih šumovlasnika, kolika je to zapravo površina o kojoj govorimo, malo za uvod da nas upoznate. Hvala. Privatnih šuma u Hrvatskoj je 24% šumskog fonda, što iznosi oko 600.000 hektara. Mi volimo reći da je to negdje preko 500.000 stanovnika Hrvatske vlasnik šuma i to je jedna značajna, ajmo reći, sigurnost za te vlasnike na način da je to ogromna imovina vezana u prirodi i s te strane radimo na tom da probamo prema donosiocima odluka, to jest prema institucijama, ukazati na taj ogromni potencijal za same vlasnike šuma, a naravno i za samu državu. To je velika i značajna gospodarska grana koja je godinama i godinama, stotinama godina hranila obitelji. Međutim, s obzirom na to da se sve više radi pritisak na zaštitu okoliša, vi vjerojatno morate se zaista sjesti za stol i svi skupa i mi se moramo dogovoriti kako u Hrvatskoj, tako i na razini Europske unije, jer smo mi dio Europske unije. Dakle, šumarstvo je velika, ogromna gospodarska grana koja može biti dobrobit, ali isto tako spada među grane koje se trude da očuvaju okoliš. Kako pomiriti te interese? Jako lijepo pitanje. Znači, mi živimo šumarstvo u ovim krajevima, reću sad Europe, ne samo Hrvatske. To je nešto što je naše najveći doprinos Europskoj uniji. Znači, na ovim prostorima stotinama godina se živjelo u skladu s prirodom. Mi to zovemo potrajno gospodarenje ili održivo gospodarenje šuma. Ključna stvar za održivo gospodarenje šuma su vam 3 sastavnice. Bez te 3 sastavnice nema održivog gospodarenja šuma, a to je prvo društvena i socijalna sastavnica, zatim ekonomska da bi uopće narod od toga mogao živjeti, i treća je ekološka ili okolišna. Nažalost, u dijelu Europske unije zbog razvitka je došlo do značajnog prelaska iz prirodnosti tih šuma ili održivog gospodarenja u jedan oblik gospodarenja što se zove umjetan i narušio je biološku ravnotežu tog dijela Europe. Ovaj dio Europe, pa prvenstveno mislim baš Hrvatsku, jer smo među prvima po analizama, po monitoringu, po bogatstvu biološkom naših šumskih ekosustava. Mi smo praktički nešto što možemo biti primjer za Europsku uniju. Kad se krenulo u to, ključna stvar je da su te šume na područjima koji su nositelji ekonomskog razvoja dijelova naše države, prvenstveno mislim Slavonije, Gorskog kotara i Like. Znači, ne možemo razgovarati na način da idemo dodatno u zatvaranje tog šumskog resursa, jer u konačnici
proizročit ćemo praktički depopulaciju tih prostora. Znači, živimo u skladu s prirodom na najbolji mogući način koje struka, to jest koje znanje, znanost kaže kako bi trebalo postupati u skladu s prirodom. I to je naš ponos i kažemo opet još i naša prednost, to jest možemo izvoziti to. Drugim riječima, vi poručujete da nije rješenje da Slavonija, Lika i Gorski kotar postanu naprosto, ja ću tako nazvati, džungle, u kojima nitko ne bi trebao živjeti, obitavati, da pustimo tako prirodi da se razvija. Naprosto čovjek mora živjeti tamo gdje živi u skladu s prirodom kao što je živio od, ne znam, stotinama godina od pamtivijeka, tako je. Evo, još jednom da ponovim, bit svega vam je da ne možete izdvojiti jedan dio iz šumskog ekosustava što je izdvojen u ovom slučaju, i to su zbilja, tu ima jako puno populizma, nažalost. Znači, i Green Deal i Biodiversity do 2030. i tako dalje, što se snažno ovdje implementira, svako si daje za pravo da to govori. Nažalost, ako izdvojite jednu sastavnicu, znači opet govorimo o bioraznolikosti, vi ugrožavate održivo gospodarenje šuma, znači ugrožavamo prvo pomlađivanje. Znači ne možemo imati obnovu. Ne postoji na svijetu da se kaže za bilo koju vrstu, pa i za ljude, da kažemo mi ćemo biti starci. Ne, mi moramo proizvesti mlade generacije šuma. I sve skupa se svodi da imate jedan stabilni šumski ekosustav i onda on daje kompletnu puninu za društvo, opet govorim, za ekonomiju, to je gospodarstvo, i u konačnici za cijeli biljni životinski svijet u svom bogatstvu ovdje na ovim prostorima. Evo, čućemo sad i što struka kaže. Pri telefonu nam je dekan Šumarskog fakulteta u Zagrebu, dr. Tibor Pentek. Dobar dan i dobrodošli u Ekoradar. Dobar dan, srdačan pozdrav vama, vašem gostu u studiju, predsjedniku Hrvatskog saveza udruga privatnih šumovlasnika, gospodinu Bogoviću, i naravno srdačan pozdrav svim vašim cijenjenim slušateljicama i slušateljima. Evo, hvala vam u njihovo ime i u moje osobno ime što sudjelujete u današnjoj emisiji kako bismo rasvijetlili ovu situaciju u kojoj smo se našli. Dakle, zanima me kakvo je trenutačno naše stanje hrvatskih šuma. Vi ste osoba koja nam može rasvijetliti i dati odgovor na to pitanje. Pa da, evo, hvala vam lijepo na tom pitanju. Pa ja bi se malo vratio u 2013. godinu kada je 1. srpnja Republika Hrvatska ušla u Europsku uniju i Republika Hrvatska je tada, osim svojih mnogih ostalih prirodnih i kulturnih bogatstava, unijela u Europsku uniju jedne od najljepših i najprirodnijih šuma u čitavoj Europi, a to su šume koje se prostiru na oko 47% kopnene površine naše države, što iznosi otprilike oko 2,7 milijuna hektara. Te su šume u izuzetno dobrom stanju, a za takvo stanje zaslužno je organizirano i stručno gospodarenje šumama koje u našoj zemlji traje već više od 255 godina. Ako ćemo definirati točan datum, to je od 23. veljače 1765. godine kada je osnovana i uprava šuma Karlovačkog generalata sa 3 šumarije koje su bile locirane tada u Krasnu, Oštarijama i u Petrovoj Gori. A ono što je tu bitno naglasiti da tim našim hrvatskim prekrasnim šumama od 1898. godine, kada je u okviru tadašnjeg Mudroslovnog fakulteta Zagrebačkog sveučilišta započela raditi Šumarska akademija, gospodare visoko obrazovani šumarski stručnjaci koji se školuju u Hrvatskoj. Dobro, pratili smo se malo u povijest koja je zaista stoljetna. Kakvo je trenutačno stanje u našim šumama? Gdje mi zapravo spadamo? Pa u Hrvatskoj, zahvaljujući toj stoljetnoj snažnoj povezanosti i suradnji prije svega visokoga školstva, znanosti i struka u šumarstvu, gospodarenje šuma su utkana načela održivo, kao što je rekao gospodin Bogović, ili potrajnoga gospodarenja, koje je temeljeno na znanstvenim spoznajama takozvane Zagrebačke škole uzgajanja šuma, uz prirodnu obnovu šuma i uz očuvanje klimatogenih šumskih zajednica, te uz istodobno pružanje mnogih općekorisnih takozvanih usluga šume cijelome društvu. Takav održivi i prirodni pristup gospodarenju šumama u Hrvatskoj, koji je neprekinut već više od stoljeća, što smo vidjeli iz ovih godina koje sam malo prije naveo,
osigurao je ljepotu, prirodnost i stabilnost naših šuma, te posljedično njihovu veliku bioraznolikost koja je jedna od najvećih u Europskoj uniji. I upravo ta bioraznolikost, stabilnost, potrajnost gospodarenja je naša posebnost i jedna vrijednost unutar, ali i izvan granica Europske unije. Tu možda još treba kazati da je Hrvatska jedna od najvećih oaza prirodnih šuma, bogatih biljnim i životinjskim vrstama u Europskoj uniji, i kao takve naše šume, odnosno način gospodarenja našim šumama bi trebao biti putokaz mnogim državama članicama Europske unije koje se, nažalost, da bi tako kazao, ne mogu pohvaliti sa ovakvim prirodnim šumama. Europa nam je donijela neke zakone i mi smo naprosto kao članica Europske unije dužni poštivati i prilagođavati se tim zakonima. Sad, gdje bismo se mi kao Hrvatska s obzirom na zaista ove posebnosti mogli i trebali naći kako naše buduće generacije koje dolaze za 30-40 godina bi isto tako bile sretne i mogle uživati u ovim blagodatima koje imamo? Da, to je jedno jako dobro i interesantno pitanje. Pa ja smatram da bi Europska unija trebala prije svega prepoznati održivo gospodarenje šumama u Republici Hrvatskoj kao jedan primjer dobre prakse. Primjer dobre prakse koji treba implementirati na što širem području Europske unije, a hrvatski šumarski stručnjaci i njihov know-how bi u toj implementaciji mogli biti od velike pomoći. To naše gospodarenje šumama bi na razini Europske unije mogao biti svojevrsni izvozni brend Republike Hrvatske. Što se tiče ograničenja Europske unije, ali i Republike Hrvatske, tu bi u svakom slučaju u što kraćem periodu trebalo provesti znanstvenu i cjelovitu analizu stanja i posljedica primjene sadašnjih ograničenja gospodarenja šumama koja se nameću od Europske unije, Republike Hrvatske, a prije svega kroz Zakon o zaštiti prirode na našoj nacionalnoj razini. Trebali bi, ako želimo sačuvati šume kakve su sada, stajalište struke da su te šume izuzetne i samo takve i u takvome stanju garantiraju potrajnost prihoda, odnosno bioraznolikost, trebalo bi poduzeti aktivnosti koje su usmjerene smanjenju tih trenutačnih ograničenja, kako ste vi nazvali, i vrlo dobar je to, vrlo dobra usporedba sa trenutnom epidemiološkom situacijom, to je taj lockdown. Trebalo bi dakle poduzeti aktivnosti koje su usmjerene smanjenju tih trenutačnih ograničenja mjera zaštite prirode i to u suglasju sa načelima stručno utemeljenog, održivog i prirodi bliskoga gospodarenja šumama te smanjenju površina šuma pod mjerama zaštite prirode. I ono zadnje, ali ne najmanje važno, što bi svakako trebalo učiniti, jer ja nekako imam dojam da najvažniji ključni dionici unutar šumarskog sektora ne razgovaraju dovoljno, ne razmjenjuju mišljenja i na taj način jednostavno njihov se glas ne čuje dovoljno snažno i dovoljno daleko. Trebalo bi hitno pokrenuti postupak izrade našeg novog nacionalnog šumarskog programa i strategije šumarstva Republike Hrvatske. I evo još ću vas kratko pitati kad bi se to trebalo dogoditi i pretpostavljam da neke od ideja bi se trebale podastrijeti resornom ministarstvu koje bi dalje putem svojih kanala to upućivalo Europskoj uniji kako bi oni vidjeli da smo mi zapravo u zaista specifičnoj situaciji. Apsolutno, to bi trebalo poduzeti čim prije. Ja neću reći da je kasno, jer nije kasno, treba bolje krenuti i sada nego nikada u tu borbu i bitku. Međutim, da, resorno ministarstvo, ja tu moram još jednu stvar naglasiti, a da je iz tog imena resornog ministarstva izbačen naziv šumarstvo i to od 2012. godine, a od 1918. pa do 2012. godine je taj naziv ministarstva imao u sebi i dio koji se odnosio na šumarstvo. Šumarstvo je u tom ministarstvu, međutim nemamo naziva. To bi trebalo prvo promijeniti, a nakon toga postoji jedna platforma koju je Ministarstvo poljoprivrede potaknulo, u koju su uključeni svi ključni dionici u sektoru šumarstva u Republici Hrvatskoj. Mi se sastajemo, mi razgovaramo, da li dovoljno ili ne, mislim da nikad nije dovoljno razgovora. Mi donosimo određena mišljenja koja artikuliramo prema našem ministarstvu prema ostalim ministarstvima koja
se nalaze u prostoru u šumskim ekosustavima i naravno kasnije ta naša mišljenja idu prema Europskoj uniji. Dakle, treba razgovarati i treba slušati, ali i poslušati glas struke, jer struka je neopterećena politikom i što je rekao gospodin Bogović, tu nema niti populizma, niti političkih interesa, tu ima samo stručnoga znanja i znanstvenih istraživanja. Evo, zato smo mi našu današnju emisiju Ekoradar posvetili i mišljenjima struke. Hvala vam lijepo što ste sudjelovali s nama u emisiji. Vi zbog obveza niste mogli doći i sjediti ovdje s nama u studiju, ali evo, putem telefona smo se jako dobro i kvalitetno čuli. Hvala još jedanput dekanu Šumarskog fakulteta u Zagrebu, doktoru Tiboru Penteku. I do neke nove zgode i nove prilike. A ja ću svojega gosta Zdenka Bogovića pitati nešto, naime, to nije pitanje, to je više komentar. Naši nacionalni parkovi prirode zaista obiluju šumama. Mi imamo tako bogat taj sustav, pa ću to sad onako kao neku digresiju koja mi se mota po glavi, dakle ne samo, i to može biti neki zatvoreni ekosustav koji mogu ljudi, posjetitelji posjećivati, uživati u šumama i tako dalje, koje bi, evo tako ću reći, netaknute bile. Međutim, šume kao jedna gospodarska aktivnost, gospodarska grana pridonosi bioraznolikosti i očuvanju ekosustava, a da ne govorim i da ne spominjem ove klimatske promjene s kojima, nažalost, moramo živjeti i prilagoditi se. Koja je uloga šuma u prilagodbi klimatskim promjenama? Ona je jedna od najznačajnijih, znači to je jedan ekosustav osim mora, koji je najkompleksniji, tako da uopće nije sporno da na šumarstvu stoji velika odgovornost u pokušaju sprječavanja smanjenja klimatskih promjena i s te strane se zbilja pokrenula jedna široka aktivnost kako na nivou Europske unije, tako i na svjetskoj razini. Samo je bitno da se uskladi nešto što se zove, znači što je pravi šumski ekosustav i onaj dio koji je napravljen od nas sami u nekom dijelu, ajmo reći Europe, pa u tom smislu treba korigirati šumarstvo da bude u onom smjeru da se smanje klimatske promjene. Što znači, dio zapadne Europe vam je napravio iz prirodnih šuma umjetne šume. To su vam konifersi, znači crnočetinjače. S te strane vam ima smanjenje automatsko bioloških, znači bioraznolikosti i osjetljivosti tog šumskog ekosustava na klimatske promjene. Znači, to nisu stabilni šumski ekosustavi kao što mi ovdje imamo taj klimatogeni dio. Znači, to je nešto što je najstabilnije u šumskom svijetu. Znači, idete iz neke degradacije pa dođete do vrhunca. Mi u ovom dijelu Europe imamo mnogo otpornije i rezistentnije šume na klimatske promjene. Znači, takav primjer bi trebalo uvoditi i u druge članice. To je nešto što se dogovorilo. Nažalost, opet kažem, ovdje smo pokrenuli jednu aktivnost na način da smo ono što je sve dobro ovdje, mi smo praktički rekli, ajmo mi to sad sve skupa zatvoriti. I mi upravo zatvaramo, počeli smo zatvarati naše šume sa tim aktivnostima na način da smo veći katolici od pape. Znači, sve što živimo, svu bioraznolikost, mi sad propisujemo takve mjere da vi ne možete ništa naprosto raditi do jučer u šumama koje smo živjeli cijelo vrijeme. To je ključna stvar. Ako ta dva suprotna stava pomirimo, mi ćemo napraviti veliku stvar prvo za Hrvatsku, napravit ćemo veliku stvar za Europu, a i mislim da, što je dekan rekao, to je nešto što je Hrvatska unijela u Europsku uniju. Evo, ja nadam se da ćemo uspjeti to izdogovarati. Postali smo aktivniji. Ovaj sav fond ovdje, samo da dodam, mi smo vam i genofond Evropske unije. Znači, ako gdje postoji sjeme, jer mi živimo od sjeme, znači mi prirodno obnavljamo šume, mi ne sadimo šume. Kad nam utekne, kad radimo, to je sve legitimno. Ko radi, taj griješi. Onda popunimo, onda dodamo sadnice. Inače, molimo se dragom Bogu da žir rodi, da taj žir padne, da nikne. Onda dobijemo mladost, djecu i onda može onaj stari otići, a on je za proizvodnju, drvnu industriju i cijeli niz gospodarskih grana koji ide iz tog drveta.
Ma ja bih htjela reći da zapravo svi smo mi na istom tragu, svi mi idemo u istom smjeru, samo treba sjesti za stol i dogovoriti se. Uvijek kad govorimo o nekim gospodarskim granama, uvijek pitam što kažu zelene udruge i tako dalje. U ovom slučaju zaista vi uopće niste na suprotstavljenim stranama. Ja mislim da bismo u našoj emisiji to trebali reći. Apsolutno. Prvo i osnovno, nema zelenijih od nas. Pa ja sam vlasnik šume. Ja živim nju. Živim od svog djeda, moja djeca će naslijediti. Znači, ima i ptičica, ima svega. Svako u Hrvatskoj može uživati u mojoj šumi, u prirodnosti, jer to je sve opća dobit za sve nas. Znači, samo treba malo si dati vremena i truda i sjediti više za stolom, ne samo razgovarati, trebamo dobiti priliku, moj osjećaj, dobiti priliku da iskažemo to svoje znanje. Znate, jer s pozicije ureda i donositelja odluka, administracije, pa ovo je dokument iz Brisela, premijenimo tu direktivu na Hrvatsku. Prevedemo, ali ta primjena, to je blokada apsolutno svega onoga što smo mi živjeli, radili. I ne da nije dobro, nego je fenomenalno. I to mi sad krećemo. Mislim da ćemo brzo postići da zajedno nastavimo raditi. Što je spomenuto malo prije, ipak još uvijek moramo malo požuriti zbog toga što se donose odluke u Briselu koje mogu apsolutno zatvoriti do kraja naše šume. Znači, imamo dovoljno svega, nemamo razlog više još doprinositi u smislu stare šume moraju ići još u zaštitu, isključiti još dio prirodnog resursa, jer to ima direktnu zbilja posljedicu na gospodarstvo i sveukupno na nas u Hrvatskoj. Dva kratka pitanja me zanimaju još. Kako su se snašli Austrija i Slovenija, koje su nama slične? Da, ovako, mi smo prvi u primjeni. Znači, na državama članicama je primjena ovoga. To je bitno za naglasiti. Slovenci su nešto napravili, imaju u dokumentima, ali nisu još počeli implementirati na teren. Mi ovo implementiramo na teren. Austrijanci su njihova vladavina prava je odavno, Marija Terezija je to složila i njima je vlasništvo sve. Znači oni imaju oko 80% šuma privatnih. S te strane su samo 13%, mislim da je 13% samo u naturi. Kod nas je u naturi 37%, čisto radi digresije. I s druge strane, sve ono što oni daju kao doprinos biološkoj raznolikosti Europske unije, oni to i naplate. Mi smo sve isporučili Europskoj uniji bez kune kompenzacije. To su u našoj gruboj proračunu, to je preko £500 milijarde. Spomenuli ste naturu, dakle trećina naše zemlje je pod naturom. Koliko, sad ću ja to vas pitati pod navodnim znacima ovako, koliko ta natura nama smeta za uopće naše i gospodarske aktivnosti, a i život općenito? Znači, kad se implementirala, onda su bile pune riječi svi koji su to promovirali, što je sve legitimno. Svi smo bili za. Da, sve legitimno. I bilo je doće nešto, bit će u skladu s prirodom, ali bit će i ekonomski napredak tih krajeva i tak dalje. Europa će pomoći, ali s druge strane niko nije spominjao ove negativne efekte nature. Znači, sad imate u mnogim dokumentima Europske unije gdje stoji da je i u ono vrijeme komisija rekla dio članica će imati negativan efekt implementacije Natura 2000. Mi, nažalost, nismo proveli ajmo reći, analizu te implementacije, nego smo odradili i sad kad dolazimo na teren da vi praktički vidite sirovinu, a ta sirovina je za Europsku uniju, vi praktički govorite, pa kako smo mi to uspjeli odraditi, jer smo blokirali sve nas. To je ključna stvar. Znači, trebalo se osnovna stvar napraviti, a to je analiza, to je negativni efekt implementacije Nature 2000. To mislim da je jedna od glavnih stvari koja se trebala dogoditi. Na skupu, evo još par minuta nam je ostalo do kraja emisije, dakle skup je održan, bilo je 150 sudionika, bio je zaista plodonosan i kvalitetan. Koji su glavni zaključci tog skupa koji je nedavno održan?
Pa ovo sam upravo spomenuo da je ta jedna od osnovnih stvari koje je trebala napraviti nije se napravila, ali s druge strane da nam se oslobodi. Znači ovdje ne govorimo o novcima i financijskoj kompenzaciji koja inače je propisala uredbom 1305 iz 2013. komisija, koje mi nismo implementirali, nek smo samo implementirali u poljoprivredu na dobrovoljnoj bazi, a šumarstvo vam je naravno obavezno. Znači nismo ni to iskoristili. Bitno je samo naglasiti da dajte nam da živimo i radimo i da smo uzimali od prirode onoliko koliko nam je priroda dala. I tako smo ustrojili cijeli sustav. To je ključna stvar. Dozvolite nam da opstanemo u ovim krajevima našim kojima smo bili, eto, stoljeća 7. što se kaže. Koliko imate vremena za to? Znači treba sjesti odmah za stol i uputiti. Jučer. Da. Pa evo, želim vam svaku sreću, pratit ćemo što se događa u šumarstvu Republike Hrvatske. Mi smo ovih nekakvih 20-25 minuta nekako zagrebli po površini, nadam se da smo u prave uši uputili ovaj apel i vas osobno i cijele šumarske struke. Evo, danas smo dakle govorili o tome što bi lockdown šumarstva mogao dovesti u Hrvatskoj, ne samo sutra, nego najviše za naše buduće generacije za 30-40 godina. Moj gost bio je predsjednik Hrvatskog saveza udruga privatnih šumovlasnika, gospodin Zdenko Bogović. Hvala vam lijepa i sretno. Hvala i vama. I uvod u stanje šumarstva i općenito što bi trebalo napraviti, dao nam je putem telefona dekan Šumarskog fakulteta Tibor Pentek. Vi ste slušali emisiju Eko Radar, ja sam Maja Antonić. Lijep pozdrav i do slušanja.